Pozdrav i dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu pokazat ću vam kovanicu Republike Hrvatske od 2 eura. Republika Hrvatska je 1. siječnja 2023. godine zamijenila kunu eurom, koji je do tog dana postao naša nova nacionalna valuta. Hrvatska je uvođenjem eura ušla u eurozonu kao 20. zemlja u kojoj je euro službena valuta. Svaka kovanica sadrži zajedničku i nacionalnu stranu. Zajedničku stranu kovanice dizajnirao je Luke Lewis iz belgijske kraljevske kovanice. Tu možemo vidjeti njegove inicijale LL. Na lijevoj strani je prikazan apoen od 2 eura. Karta Europe i 12 zvijezda zastave Europske unije. Hrvatska je odabrala 4 prijedloga dizajna nacionalne strane. Na kovanici od 2 eura možemo vidjeti geografsku kartu Republike Hrvatske sa šahovnicom u pozadini, natpis Hrvatska, godina 2023. te 12 zvijezda Europske unije. Kovanicu je dizajnirao Ivan Šivak. Na obodu kovanice možemo vidjeti natpis O lijepa, o draga, o slatka slobodo. To je stih iz poznate pastorale Dubravka Ivana Gundulića. Promjer kovanice iznosi 25,75 mm, debljina kovanice 2,3 mm, te masa 8,5 grama. Jezgra boje je zlatna, a prsten srebrenast. Nadam se da vam se video svidio. Možete lajkati, komentirati, podijeliti i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!